Ovdje u Batinjanima nadomak Daruvara, krajem studenoga 1991. godine u Domovinskom ratu teško je ranjen Damir Malina. Hitac koji mu je prošao kroz glavu značio je i kraj borbe za ovog Daruvarčanina, pripadnika češke nacionalne manjine. U kom je bio više od mjesec dana i danas ima status 90% ratnog vojnog invalida. Prisjećajući se toga kaže kako nije razmišljao ni trenutka da stane u obranu svoje domovine. Mi nismo razmišljali Česi ili nismo Česi, ili za nas bilo logički braniti naše domove ovdje i evo, s ponosom smo to odrađivali. Nažalost, neki su i poginuli, dosta je pripadnika poginulo Čeha. A koliko, Damir i njegov suborac Miroslav Janota ne znaju. Na daruvarskom spomenu obilježju braniteljima u čast pronašli su 20-ak imena poginulih, pripadnika češke nacionalne manjine. Kažu da je u početku stvaranja ZNG-a na ovom području bilo više od 2/3 branitelja Čeha. Daruvar je bio u stvari prva crta bojišnice, a sa zapadne strane Daruvara su češka sela. I onda su ljudi nekako razmišljali, pa zašto bi mi čekali, na primjer, da sad agresor pregazi Daruvar, ajmo se mi uključiti pa brani Daruvar, time ćemo odmah obraniti i svoje domove. Ratnih dana s njima se prisjetio još jedan suborac Čeh, koji je kao pripadnik 52. samostalnog bataljuna branio gotovo sva područja okolo Daruvara, ali i šire. Kaže da je s njima ratovalo i nekoliko Čeha iz Češke. Nije tu bilo samo Čeha, bilo je tu i Mađara, i Njemaca, i Italijana, i Srba smo imali u postrojbi. Ne možemo sad reći da je to bilo čisto, ne. Daruvar je bio takav, mala Europa je bila ovdje. Upravo zbog mnoštva Čeha koji su branili Daruvar, postojala je ideja za osnivanjem Češke brigade, poput one iz II. Svjetskog rata. No do toga nije došlo. Ljudi su nekako nisu htjeli odvajati, htjeli su da budu jednako svi, da Hrvatska vojska, da svi budu zajedno pod jednom zapovjedi, jednim zapovjedništvom i mislim da je to prevagnulo, da nije bilo ljudi za to zainteresiranih i sada tek vidimo da je to dobro, da se nismo razjedinili, nego smo bili svi zajedno, svi smo bili zajedno branitelji, svi smo zajedno branili, nije bilo posebno nekih nacionalnih brigada ni postrojbi. Sva trojica slažu se da su Česi imali veliku važnost u obrani ovoga područja. Uz to organizirane su i brojne humanitarne pomoći. Primjerice, početkom rata oko 1500 školske djece autobusima je prebačeno u Češku. Danas, 11 godina nakon rata, smatraju da se država treba bolje brinuti za branitelje, prvenstveno stambeno izbrinuti. No sebe kao Čehe ne izdvajaju. Tu su, kažu, rođeni i ovo je njihov dom.